Dragi gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u studio Dubrovnik TV Neta. Što je to proračun? Kakav, kad i u kojem obimu će se staviti pred vijećnike? Kako će i na koji način vijećnici sudjelovati u kreiranju tog jednog od najvažnijih financijskih dokumenata grada? Što će se događati s javnom garažom? Što će se događati s funkcioniranjem gradskog vijeća? U sve to nekako je ukomponiran i čelnik DDS-a, kako ga je u posljednje vrijeme znao često nazvati gradonačelnik Andro Vlahušić, čelnik Dubrovačke destruktivne stranke. Večeras je s nama u studiju gospodin Perovićan. Gospod Vičan, dobar večer, dobrodošli. Hvala vam na pozivu. Imamo o puno tema večeras se razgovarati. Nastavit ćemo biti kratki, a da sve rečemo kako je to nekako i običaj. Jel? Pokušat ćemo. Evo, u kampanji prije drugog kruga izbora gospodin Vlahušić je najavio da će odmah nakon pobjede predložiti proračun. Evo, danas je u medijima izišla informacija kako je radni prijedlog proračuna stigao pred klubove vijećnika. Jeste li ga dobili na ruke? Jeste li pogledali radni prijedlog? Pa to je još jedna od svakodnevnih laži koje hodajuća laž nastavlja izgovarati i nastavlja voditi nekakvu samo njemu znanu kampanju. Proračun niti smo vidjeli, niti je klubovima vijećnika dostavljen, niti smo o njemu, a u skladu sa zadnjim sastankom koji je organizirao predsjednik gradskog vijeća, gospodin Franković, razgovarali. Naime, stravične su spoznaje do kojih smo došli u zadnje vrijeme, a to je da se gradskim vijećnicima uskraćuje mogućnost komuniciranja sa pročelnicima bez po cijenu otkaza koji mi je on zaprijetio, i to su rekli svi pročelnici. I ja im se divim koliko su im kičme savitljive. Odnosno, koliko mogu trpiti poniženja kojima su izloženi. U gradu ne može postojati niti jedan jedini papirić, niti jedan ugovor, niti jedan dokumenat koji ne može biti automatski dostupan svakom gradskom vijeću. Naravno da gradski vijećnik nema pravo ga kopirati, nositi, dilati i šta ja znam što sve, ali mora imati pravo njegova uvida. Vidjeli ste što tajni ugovori o garaži znači, pa koliko se godina i koliko će se još godina ti repovi vući. Lijepo ste kazali šta je to proračun. Slažem se s onim kako ste ga definirali. Samo bi još dodao jedan atribut proračuna. Proračun je ipak u osnovi i politički dokument. I on izražava sublimiranu volju vladajućih koju su pokupili od građana i sad to treba artikulirati, obličiti u granicama i kapacitetima zadanog novca, zadanog javnog novca. I to je strašno kad čovjek čuje, pročita, kaže ja sam zaključio proračun, ma nije proračun tvoj. Ti ga predlažeš, predloži ga da ga raspravimo. I još su stravičnije stvari koje čitam, onda to i dnevne tiskovine pišu, kako će biti novi izbori. Ko želi nove izbore? Zašto novi izbori? Da bi se zakamuflirale neke stvari? Ne. U proračunu niko od klubova vijećnika, što je meni za sada poznato, nije rekao kako će se postaviti prema, da će se negativno postaviti prema konceptu proračuna. Međutim, ako proračun bude radio on po svojoj pameti, po svojoj metodi, onda on neće dobiti podršku Dubrovačkog demokratskog sabora. On od dana izbora stalno pokušava da posvadi DDS sa HDZ-om. Pokušava lažima. Laži su jedini njegov argument.
I on to uporno i nažalost sjajno radi. Ali to može naivcima prodavati tu priču, ne može meni. Ja u proračunu znam isto što i on i Niko Pavlović. Dovoljno znam, sve znam što znam i Niko Pavlović. Međutim, neće se više u proračunu, za koji ćemo mi digniti ruku, biti milioni sakriveni na raznim pozicijama. Pa će se poslije rebalansom i onda on, kao veliki bos, tebi ću dat, tebi neću dat. Čitam jučer u novinama stravičnu stvar da zbog činjenice da ne postoji proračun će zastati radovi na prečistaču. Pa to je da ti stane pamet. Sastala se cijela buljumenta stručnjaka iz Hrvatskih voda, našeg vodovoda, gradskih neznalica oko Vlahušića i kažu problem je gradsko vijeće. Pa jer oni misle da je gradsko, da će gradsko vijeće biti njihova željoteka i da će oni na gradsko vijeće donijeti da samo da dignemo ruku za njihovo zaduženje i to mi slično. Ne, to je vrijeme prošlo. Jeste li vi usuglasili amandmane koje biste stavili u proračun? Jeste li amandmane sudjelovali u tim konzultacijama za koje vas gradonačelnik optužuje da stalno izbjegavate, da tako opstruirate donošenje? A nemao što mene optuživati. Ja sam njemu lijepo poručio, još po jedan put poručio. Može on reći da smo mi dubrovačka destruktivna, može reći da smo topoljska destruktivnija, može reći što god hoće. On bi trebao fino da uzme predah. On je gradonačelnik. Legalan i legitiman. Ima zakon, ima statut, ima poslovnik. Neka radi svoj posao. Ali mu ja želim dobro i zato sam ga preporučio da se ode čovjek izliječiti. Čovjek se ozbiljno razbolio i potrebno mu liječiti. Ne mogu se davati sreću amandmani na nešto što ne postoji. Naš proračun treba dubinsku, drugačiju model njegova sastavljanja i njegova prihvaćanja. On stalno straši ljude, nećete dobiti ovo, nećete imati ono. Ma za Boga, ljudi moji, po njemu bi sve u gradu već bilo stalo. I on govori, ja sad na nekakvu svoju odgovornost, nećete odgovornosti, da se on odgovorno ponašao. A mi ćemo postaviti druga bitna pitanja. 7 puta, večeras 8. put postavljamo pitanje. Gdje je nestao javni novac i tko je odgovoran za nestali javni novac u stečaju Raguza Parking d.o.o. grada Dubrovnika i Sanitata? Pa zato se mora odgovarati. A mi ćemo zatražiti proces javne nabave, raspisani natječaj, ugovor o izvođenju, građevinske dnevnike, građevinske knjige za lazarete. Mi želimo vidjeti koliko se novca ulupalo u lazarete. Po kojim cijenama? Ko je to ispotpisivao? Ko je to odobrio? I tako dalje, i tako dalje. Prema tome, pokušaj da se mene prikaže lažno da ja nešto njih vodim, koordiniram. Bože, sačuvaj. Niti se sastajem sa HDZ-om, ni sa Srđem. Prije gradskog vijeća smo imali konzultacije. To su vrlo mladi ljudi, obrazovani, pametni. Naravno, svakome, pa i meni u ovim godinama fali iskustva. Prema tome, ali imaju namjere potpuno otvorene, iskrene, jasne. Oni žele da javnost zna za svaki dinar koji se ubrao. Kao da mi ne znamo sastaviti proračun. Kao da mi ne znamo koji su izvorni prihodi proračuna, koji su transferi proračuna. Kao da mi ne znamo ko su korisnici proračuna, ko su korisnici proračunskih sredstava. Pa zar oni misle da mi nećemo pitati kako je stanje u prometno Libertas ako trebamo digni ruku da damo 20 milijuna kuna za to? Pa zar misli da nećemo pitati zašto je prestao naplaćivati u Župe i Konavala kad smo to radili 3 godine uspješno, svaku godinu po 6 milijuna kuna? Je li on dao neki svoj novac? Je li on svojim novcem nešto oslobodio? Osim što je izgubio novac
što je izgubio novac. Jer ne znam ko je drugi odgovoran za ovo što sam vam rekao. Osim njega i zna se kojih pročelnika. Kakva je situacija s vama, s HDZ-om i listom Zajedno za grad, odnosno Srđevcima? Je li dogovorena i nekakva prava suradnja? Jesu li vaši dogovori jednostavno nastaju spontano u vijećničkim klupama ili postoji nekakav potpisani ugovor? Ne, mi nemamo nikakvi dokumenat potpisan. Niti iko inzistirao na potpisu nekog dokumenta. Međutim, koncepcijski ovog trenutka su se filozofija, ne samo proračuna, nego filozofija funkcioniranja grada, filozofija vođenja grada, se poklopila. Pa nemojte mi davati moć koju ja nemam, niti želim tu moć, da ja upravljam ili da ja nešto uredujem u HDZ-u. Pa za Boga, to je bilo smiješno. Ja to otklanjam i tako dalje. U tome nema nikakve istine. Ali isto tako poručujem, ako netko misli da će me jeftinim intrigama suprostaviti, svaditi, učiniti u netrpeljive odnose me staviti sa HDZ-om kao strankom ili pojedincima koji sjede u gradskom vijeću ili su članovi gradskog odbora, neće. Vjerojatno ćemo u trenutku kad gradsko vijeće počne ozbiljno raditi, vjerojatno će naići pitanje o kojima ćemo imati dijametralno suprotne stavove. Vjerojatno će biti pitanje oko kojih ćemo se razilaziti. Ali što se tiče nekih stvari, za sada mi izgleda da će tu biti moguća ozbiljna suradnja isključivo u interesu grada i građana. Prema tome, ta priča da samo on sa izuzetno u ovim toliko teškim ekonomskim vremenima preplaćenim gradskim službenicima koji ništa ne rade uz veliki broj časnih izuzetaka koji rade, pa vidite vi koga on dovodi za direktore javnih poduzeća. Pa to je da se čovjek smrzne. To je da se čovjek zabrine. Ljude sa, ne znam, o tome sam već govorio, to je prestrašno. Ali molim, to mu zakon dozvoljava. Dok ne vidimo tumačenja i dok ne promijenimo statut. Ali on će do tada učiniti jako puno problema i zla. Ali nećemo mi na tome stati. Vidite što je učinio, molim vas, na konstituirajućoj sjednici gradskog vijeća koja je bila 7. On istu večer telefonira Bauku, Tatjana pokazuje poruku, to su nam rekli njihovi iz njihovih kluba. Povlači vijećnike sa legitimne sjednice gradskog vijeća. Ima pravo. Mogu i ne dolazi nikako. I to je oblik demokratske borbe. I šta bi se dogodilo? Da je gospodin Franković i gradsko vijeće bilo u pravu. I to sad, o tome ne piše niko, o tome niko njega ne proziva i tako dalje. Da bi Tatjana, to je tako novo licemjerstvo, nisam ovo vjerovao kad su mi rekli da je ona potpisala. Pa vi morate znati da niti jedan jedini zakon, niti jedan dokumenat, ni statut grada, niko, ni jedan dokumenat ne daje nikakvu ovlast gradonačelniku da potpiše ni 4 kafe u gradskoj kafani. Osim ako ne dobije punomoć od gradonačelnika. E ako je gradonačelnik njoj dao punomoć da potpiše ovo za kulturu, za kandidaturu za grad kulture, onda je to nova potvrda laži, a gospođa saborska zastupnica se uplela jer je, zna se ko je radio na tom projektu, zna se koliko je taj projekt plaćen, obznanit ćemo mi to. Zna se čije čeri su tamo radile. Istražite to.
Istražite to. Čije su ćeri, kolike su novci plaćeni za rad koji su da se napravi taj dokumenat kandidature za grad kulture. Pa stvari su potpuno jasne. Prema tome, mi nećemo proračun u kome ćemo još jedan put. U 6 godina je čovjek potrošio 2,5 milijarde kuna. Pa znate li vi koliko je to novaca? Nijedan novi sportski objekat, nijedna nova škola, nijedan novi vrtić, ceste katastrofa, promet užasan, kanalizacija na pošti Lapad nije spojena i sad kažemo, a da ne govorimo o vodi za gornja sela i ostalo. Pa šta smo mi napravili? Gdje smo stukli 2,5 milijarde? I mislite da ćemo dozvoliti da se nastavi ovih 400 miliona ili 396 o kojima on govori da su oni projektirali proračun, da se stuče, a da se ništa ozbiljno ne napravi. A, pa 8 godina se kaže dom umirovljenika u hotelu Gruž. Pa u ime oca i sina. Pa to je strašno. Pa ja sam u hotelu Gruž 10 godina imao ured. Tamo je bilo sjedište moje kompanije. Pa tamo se ništa nije promijenilo 6 godina. Ništa na bijelom svijetu. Šta dobite građevinska dozvola? E, ali zato mi vadimo građevinske dozvole za Media Grupu. Radimo za Todorića koji još nije platio zemljište i tako dalje. Mm-hmm. To se mora kazati. Evo, kad smo došli do Media Grupe, vi ste imenovani između ostalih za predsjednika povjerenstva gradskog vijeća koje bi trebalo razmatrati rješavanje problema. U kojega? Javne garaže. Ne, nisam ja predsjednik. Jeste li vi predsjednik povjerenstva? Ne, ne, ne. Predsjednik tog povjerenstva je gospodin Franković. Gospodin Franković, ali... Ja sam samo jedan od članova. Vi ste jedan od članova, ali ipak član koji zna najviše o toj temi. Dugo se s time bavite, dugo to pratite. Na moju žalost, još uvijek gospodin Vlahušić ne razumije financijsko-ekonomski problem javne garaže. Ja sada kažem građanima da moramo biti spremni. Mi hoćemo samo razgovor sa Privrednom bankom, oni će nas pričavati o tome. Znate? Mm. Da kažemo javnosti, koji je to laži iznosio od 40 do 140 miliona? E, ja sam već rekao u predizbornoj kampanji. Mi ćemo to skupo platiti. Ali nemojte misliti da ćemo prestati inzistirati na odgovornosti zašto će građani platiti to, a platit ćemo vam to, to je moja procjena, oko 150 miliona kuna. Kako vi mislite da bi se taj problem trebao riješiti? Taj problem se trebao riješiti davno. Najprije do tog problema nije trebalo doći. Jer je rađen potpuno pogrešno. I onog momenta, ali da su ljudi misle da su zaboravili pročelnici koji su se dizali na vijeću i Vlahušić i Šujica, nismo dali mjenice, nismo dali instrumente osiguranja, nemamo nikakvih obaveza. Pa postoji u arhivi Dubrovačke televizije gdje sam se ja nakon njih dizao rekao da li ne dali garanciju, mi ćemo to platiti jer imamo obavezu. I to je sad došlo na naplatu. Nije još, jer nije arbitraža pre gospodarskoj komori završila. Ta muljanja sa, i laganja sa 40 miliona. Ja vam sad ovdje kažem, prvi koji će digniti ruku da se 50 miliona, ne 40, 60, plati grad, da nas to košta samo 60 miliona, bit će Dubrovački demokratski sabor. Zašto kažem? Jer sam siguran da će biti puta 2 do 2,5 puta. Jer je to naprosto neminovnost. I ja vas uvjeravam da je problem toliko ozbiljan, ali molim lijepo, gradska blagajna Midi i Grupi se nigdje ne žuri. Ona zna da je najbolji platiša su lokalne zajednice, država i tako dalje. Prema tome, doćemo mi još, će biti puno riječi o toj garaži i o tim problemima. Ali imamo mi i garaža mimo garaže. Ali o tom drugom priliku. Evo, zakonski rok za donošenje proračuna je 7. srpanj. Ako se ne donese, ide se na nove izbore. Zašto 7. srpanja? Zašto 7. srpanja? Koliko smo shvatili, 90 dana. Aha, 90 dana od dana konstituiranja gradskog vijeća.
Bili novi izbori, bili pravo rješenje za grad. Kako bi pravo rješenje bilo? Trebalo bi se nekako usuglasiti? Niko ne zaziva, niko s ove strane ne zaziva nove izbore. DDS ponajmanje. Nama izbori nisu potrebni, izbori su bili, gradonačelnik izabran, vijeće izabrano, vijeće konstituirano, svak treba raditi svoj posao. Ali ako gradonačelnik misli nas ucjenjivati i pokušati krivicu neprihvaćanja i nedonosenja proračuna prebaciti na svoje neistomišljenike, onda ne vjerujem da će mu to poj za rukom. On može izazvati krizu. Može povući proračun, može ga ne staviti u opticaj, on može sve. Sve ono što može. Ali onda mora biti svjestan da je on taj koji zaziva nove izbore. Mi ne zazivamo nove izbore, mi ne trebamo nove izbore prema tome. Ali isto tako, ja znam da mnogi ljudi čekaju neka ostvarenje, čekaju ostvarenje nekih svojih prava. I to nije sporno. Sve ono što u ovom vremenu nepostojanja proračuna je logično, zakonito i u interesu građana, mi nećemo problematizirati. Mi nećemo problematizirati. Ali isto tako neke stvari koje su se događale, ja neću sad o njima, nećemo dozvoliti u buduće. Nećemo dozvoliti u buduće. I mi ćemo sigurno razjasniti s njime pitanje. On će morati javnosti objasniti zašto gradski vijećnici ne mogu komunicirati. Jer ćemo mi svaki dan, ali baš svaki dan, traži dokumente ove. Da bi ih mogli javnost istinito obavijestiti. Ali ako on misli da će on, uzet ću primjer medija, jednom mediju po svom izboru dat 100.000 kuna, drugome ne. Ne. Mi smatramo da lokalne medije treba poduprijeti, da treba poduprijeti sve, da treba zato provesti javni transparentni natječaj i da vidimo šta je to, ali ne ko o meni piše lijepo dam ti, ko o meni piše grubo za tebe nema. Je li mislite da će biti moguće održati vlast u gradu kad su ovakve okolnosti i relacije gradonačelnik gradsko vijeće, kako će to funkcionirati? Naravno, mi se moramo na to učiti, to je demokracija. Mi prvi put funkcioniramo od rata gdje gradonačelnik nema većinu bilo u poglavarstvu ili vijeću. Prema tome, mi se na to moramo naučiti, moramo pokazati više tolerancije, ali ne na način, dođite vi kod mene koje su vaše želje i amandmani. DDS nema želja, nema amandmana. Na bedasti proračun kakav je on bio poslao. I ne može se loš prijedlog nacrta proračuna popraviti amandmanima. Zato je predsjednik gradskog vijeća i u tome ga uživa podršku, nepodijeljenu podršku 15 vijećnika, a vjerujem i drugih, za ovih 15 znam, rekao idemo na stol, idemo danima, satima, mirno, strpljivo, od točke do točke, od pozicije do pozicije, od projekta do projekta. Jer mi radimo proračun za 2 godine. Odnosno, mi smo u pola mandata i radimo proračun za ovu godinu i tako dalje. I sad kaže, mi odustaje ono čega otkupio Čimirije. Pa lud čovjek ne bi išao kupiti Čimirije za grad. Umjesto da prodajemo gradske stanove, umjesto da on radi sve naopako. To je po mojoj procjeni sve naopako. Što je kupio ovaj dvorac koji se prodavao za jeftinije novce? Šta će to gradu? Šta će to gradu? Hajde, nabrojite mi sva događanja, dvorac koji se obnovio, Kaboga koji se obnovio, sjajno se obnovio, fino, lijepo.
Dogodite mi što je sve se za grad događalo u njemu. Ok, grad nije njegov vlasnik. Šta će grad raditi onome na magistrali? Ono da je neko regalo u gradu, grad bi trebao reći, pa ne, nije trenutak, hvala vam lijepa, nemojte, to nećemo. To. A da ne, dok stanovnici Čajkovice nemaju, imaju napon struje 200 volti, gdje ljudi nemaju kanalizaciju, nemaju vodu, nemaju ništa. Mokošica, to smo već rekli, Mokošici treba sve. Ili jako puno toga. Da bi ljudi imali, da bi ih stavili u približno jednak položaj koji imaju građani koji žive na užem području grada. Prema tome, dalje. Ili se i dalje mislimo sudit, tući, prepirat sa društvom prijatelja i ne znam kime drugi. Gdje nas je to dovelo? Do ostavke ministrice koja to nikad nije smjela ni biti. Zna se zašto. Evo, rekli ste da ćete danima raditi na proračunu koliko god bude trebalo s ostalim vijećnicima. Ja sam rekao da smo prihvatili filozofiju predsjednika vijeća. I da ćete na tome raditi. Da smo spremni strpljivo uz nazočnost i gradonačelnika. Tako da vijeće usvoji proračun jednoglasno. I onda ćemo vidjeti mehanizme kojima ćemo vršiti kontrolu tog izvršenja proračuna. To je druga njegova faza. Prva faza je donošenje. Jer da li će se on dimenzionirati na 396, 397 ili 402, otpom potpom, to je tu negdje. Prema tome, to ne treba velike filozofije za to relativno dobro pogoditi. E, ali je pitanje za što? Ne možete u oblasti kulture, ne možete, što nije ingerencija gradonačelnika, dubrovačkim muzejima uzeti pravo naplate ulaznica i vodi tamo da im dajemo 16 miliona. Ma ne, nego mi uzimamo od njih. E, gradsko vijeće to neće dozvoliti. Prema tome, ja sam rekao, i naravno da će moji suradnici, ne moram ja biti na svakom razgovoru. Biće gospodin Matušić, bit će Doris Matić, bit će... Tko će koga prije izmoriti? Vi svi zajedno, gradonačelnik ili obrnuto, u tim razgovorima i pregovorima, što mislite? Ako se bude razgovaralo otvoreno, na trpezi sve, pošteno, onda nema potrebe da bilo koga. Očekujete li otvorene razgovore? Ne od njega. Ne očekujem. Ne očekujem od njega. Od njega ne očekujem. Od njega nije to moguće očekivati. Jer čovjek je u... Pomakle su se neke stvari. Mislim da me razumijete šta hoću reći. Prema tome, to je lijepo kazao Franković, a vidio sam i Kristić. Mi nemamo ništa protiv da se proračun donese jednoglasno. Ma nemamo ništa protiv ako ga u susretu napravimo od početka do kraja zajedno, uvažavajući njega kao gradonačelnika. A šta mislite, gdje su pozicije, gdje su novci za rad gradskog vijeća, gdje su novci za međunarodnu suradnju? Pa neće valjda on to, to nije njegova nadležnost. Prema tome, svak svoj posao. Prema tome, ako se to bude sklopilo polako, strpljivo, otvoreno, transparentno, možda će biti jednoglasno bez amandmana. Ali ako se bude donijelo, evo to je to, pa sad vi, evo onda će biti problema. Što se tiče DDS-a, ja ne mogu govoriti u ime bilo koga, nego samo DDS-a. Prema tome, nema razloga da sve ono što je okej, da slušam neke izjave Tatjana i Raguža, pa oni su smiješili, ja bih zamolio da se nigdje ne pojavio, ne govore ništa. Da ništa ne govore nigdje. Kao njihova zabrinutost, za što zabrinutost? Za svoju guzicu. Ta jedina zabrinutost kod njih postoji. Za ništa drugo. Prema tome,
Ako se bude ponašalo kako je predložio predsjednik vijeća, a što ne ruši autoritet gradonačelnika, moguće je donio proračun vrlo brzo, moguće ga je usvajati bez amandmana i izbore mi ne želimo i ne zazivamo ih. Možda još samo za kraj, a to vjerujem javnost zanima. Odakle nadimak i zašto baš hodajuća laž? Neka konkretna stvar ili opći dojem? Pa dobro je što se to čak u Hrvatskoj čuo sam udomaćilo i da je to postao prepoznatljiv izraz da je čovjek hodajuća laž. Čovjek je bukvalno i doslovno hodajuća laž. Prema tome. I to će biti jedan od problema, da tako kažemo, proračuna i ove aktualne situacije. Pa ne misli valjda on da će, da mi nemamo pravo razgovarati o prečistaču. Da mi nemamo, da on, ili on misli da mi ne znamo razgovarati sa Hrvatskim vodama. Ne more oni nas primiti. Ne more oni s nama razgovarati. Ali ja pitam ljude koji vode vodovod. Pitam ljude koji vode Libertas. Zar oni misle da će gradsko vijeće samo digni ruku i tako dalje, bez da pita zašto to, šta ste učinili tu, zašto niste ovo, gdje je ovo i tako dalje. Prema tome, meni je drago da je taj izraz zaživio i da se koristi. Jer su me to neki ljudi u Zagrebu pitali. To znači da će, da je zaživjelo i da će ostati kao jedan trajan izraz nečega što bi bilo dobro da se nikad ne ponovi na ovim prostorima. Jer on je hodajuća opasna laž za ovaj grad. To ja moram reći. Bez da on mene blati gdje god stigne. Samo neka nastavi. Ja ga pozivam. Ja ga molim, pozivam. Prema tome, ali mora imat argumente. Ja imam puno argumenata. Stojim tiho. Imam puno argumenata. Evo, nadamo se da ćete ga u budućem vremenu i iznosite svaki argument za svaku stvar koju kažete. I vjerovatno. Kad budete kopali po tom proračunu, isto tako. Proračun je vrlo složena, odnosno vrlo jednostavna stvar. Proračun je fotokopija kućnog mjesečnog budžeta. Prema tome, svaka pametna žena, jer žene sve vode financije, zna ako ovaj mjesec raspolaže sa 10.000 kuna, ili na godišnjem nivou sa 100.000 kuna, zna utvrditi svoje prioritete. Pa za Boga, zar mi ne znamo utvrditi te prioritete u gradu? Ili on misli da on jedini to zna? Zar misli da su zagrebačke studije, ovi dečki koji sjede u vijeću, završili tako da im je neko to poklonio i tako dalje? Nije to niko nikome poklonio. A u diplomama ćemo još drugom prilikom, ali sa govornice gradskog vijeća, o njihovim nostrifikacijama i načinima stjecanja. Dobro, toliko onda za sad. Hvala vam lijepo što ste bili gost emisije Dubrovnik TV Neta. I hvala našim gledateljima što su bili uz nas večeras. Ostanite i dalje uz Dubrovnik TV Net i Dubrovnik Net HR. Hvala vam što ste...